Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav. Dobro mi došli u još jednu našu izbornu emisiju Izbori 2021. godina. Vjerujem evo da i dalje redovito pratite sve što se događa na političkoj sceni, da evo na jednak način i brojite dane do onoga trenutka kada ćete morati izići na svoja birališta i svoje povjerenje dati upravo onome za koga mislite da najviše zaslužuje vaš glas i vaše povjerenje. Naravno da su ovi izbori i te kako važni, to govorimo za svake, ali kada su lokalni izbori u pitanju, ipak možda dajemo nekako najveću prednost upravo toj izbornoj listi. Danas po tom pitanju o izborima razgovarat ćemo sa našim gostom u studiju. S nama je danas gospodin Hrvoje Niče. Lijepi vam pozdrav, dobro mi došli u emisiju. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Sada imamo malo dvojbe kako vas predstaviti. Kao člana predsjedništva Hrvatske stranke prava ili kao pročelnika za gospodarstvo grada Vinkovaca? Može jedno i drugo? Apsolutno. Znači, jedna i druga funkcija je u dobrobiti građana i stanovnika kako Vinkovaca, tako i Hrvatske. Lokalni izbori, kažu mnogi, svaki izbori su na važni. Lokalni izbori posebnu težinu imaju. Evo, pratimo cijelo vrijeme sve što se događa na političkoj sceni. Kako vi ocjenjujete ovu kampanju ovih lokalnih izbora? Kako je nekako ozračje kada je grad Vinkovci u pitanju, a kako je kada je nacionalna razina? Prvo, po pitanju lokalnih izbora, konkretno izbora za gradonačelnika i gradsko vijeće grada Vinkovaca, ja smatram da je kampanja poprilično korektna. Bilo je par iskakanja određenih pojedinaca. Međutim, u globalu mislim da je korektna, konkretna s naše strane i vjerujem neupitna po pitanju pobjede liste koju nosi aktualni gradonačelnik Ivan Bosančić. Evo, stalno razgovaramo upravo o tome. Možda je upravo Ivanu Bosančiću lakše sada s te pozicije braniti svoje mjesto, svoju poziciju, jer iza njega uistinu postoje i značajni projekti. Vi kao pročelnik za gospodarstvo, nekako čini mi se da su upravo mnoge oči usmjerene prema vama, jer kažu da ono što nam će sad se događati i što je najvažnije u narednom periodu je upravo evo, pitanje gospodarstva. Pa evo, što vi kažete po tome? Planova, pregršt, puno? Pa evo, lijepo ste to rekli. Bilo je teško. Početak prvog mandata gospodina Bosančića, bio je novi gradonačelnik. U krajnjoj liniji nemojmo se zavaravati. Niti ja osobno, niti mi kao pravaši u Vinkovcima nismo imali u startu povjerenje prema gospodinu Bosančiću. Međutim, tijekom naredne dvije godine njegovog mandata pokazao je zaista da ima realan i ostvariv program. Postali smo koalicijski partneri i vjerujem upravo kroz gospodarstvo da smo dali određeni doprinos. Moram to posebno podsjetiti. Dakle, 2019. godine uveli smo program poticanja poduzetništva, nešto što nije postojalo na području grada Vinkovaca. Dakle, uveli smo mjere za naše početnike i za postojeće poduzetnike. Kroz dvije godine 182 poduzetnika, mikropoduzetnika, dakle, to su poduzetnici do 10 zaposlenih, dobili su poticaje do 30.000 kuna. Ukupno je tu otišlo nekih 2 milijuna i 750 tisuća kuna. Dakle, prije 2019. toga nismo imali na području grada Vinkovaca. Naravno da će nam u narednim godinama, odnosno u mandatu za koji vjerujem da je neupitan, da će nam biti prioritet povećavati ta sredstva, da se proširimo s mikropoduzetnike i na naše male, pa čak i srednje poduzetnike, a naravno po pitanju velikih poduzetnika ključ cijele priče je, dakle, naša proširena zona Zalužje, na čemu intenzivno radimo, i to ne samo mi kao upravni odjel gospodarstva, nego i svi ostali gradski odjeli koji su uključeni od imovine, prostornog uređenja i ostalih segmenata funkcioniranja grada. Dakle, da bi se Vinkovci gospodarski razvijali, nisu nam dovoljni samo mali poduzetnici i obrtnici, trebamo i velike tvrtke. Za velike tvrtke treba nam prostor. Dakle, očekujemo tijekom ovog ljeta da će to pitanje biti napokon riješeno, da će Vlada Republike Hrvatske darovati zemljište gradu Vinkovcima. Dakle, to je zemljište od obilaznice prema Županji, te da ćemo na tom zemljištu razvijati
potencijale za naše postojeće investitore, ali i za investitore koji će u Vinkovcima vidjeti priliku. Na nama je da stvorimo okruženje koje će biti prihvatljivo tim investitorima da dođu u grad i postojećim da se šire i razvijaju, a na njima je naravno da ulažu u svoje proizvodne i uslužne kapacitete. Vjerujem da ćemo to znati uspješno ukomponirati. Evo, sad ste spomenuli to jedno dobro ozračje, jedno dobro okruženje. Nije bilo baš tako prije 4 godine. Evo, i pred vama je bio zaista ono veliki zalogaj, puno posla. Ne smijemo spominjati kako je u redu, je potrebno su nam i tekako mali poduzetnici, ali bez onih nešto značajnijih ne možemo baš puno. U pravilu ne možemo jedni bez drugih. Puno se napravilo u protekle 4 godine, upravo kada su mali poduzetnici u pitanju. Dosta je i grad izdvajao iz svoga proračuna. Povlačila su se različita sredstva iz evropskih fondova. Koliko smo mi uspješni u svemu tome? Pa, gledajte, mislim da je najplastičniji primjer koji će svima to najbolje dočarati upravo to da Vinkovci imaju dvije zone. Ima zona Jošine po pitanju gospodarstva kao i zona Zalužje. Obje zone su nominalno popunjene. Znači, grad Vinkovci u ovom trenutku, nažalost, ne može niti jednom poduzetniku dati niti jedan metar kvadratne zemlje, prodati, dati u koncesiju ili kako ćemo to već nazvati. Znači, tu je se došlo do nekakvog maksimuma. Da bi se uspjeli dalje širiti, da bi uspjeli ostvariti sve ono što je postavljeno u programu kojeg nosi aktualni gradonačelnik Ivan Bosančić, potrebna nam je upravo ta zona, riječ je o nekih 130 hektara, koja je za nekih 3 puta veća kada zbrojimo postojeću zonu Jošine i Zalužje. Znači, to je jedan ogroman potencijal gdje ćemo upravo koristeći sredstva EU fondova, upravo koristeći našu razvojnu agenciju VIU, kao i ono što je napravio naš tehnološki park, te što se radi kroz poduzetnički inkubator, da ćemo znati iskoristiti te potencijale i implementirati ih u te nove prilike koje stoje pred nama. Mi sada razgovaramo i o tehnološkom parku i o poduzetničkom inkubatoru. A to je sve vinkovačko gospodarstvo. Kao da su tu već 100 godina. Lijepo smo se saživili s tom pričom. Mnogi nisu vjerovali zapravo u sve to kada smo to i najavljivali. Dakle, međutim, cilj je zapravo napravljen u ovome trenutku. Poduzetnički inkubator, jednako kao i tehnološki park, popunjeni. Mladi ljudi su tamo sa svojim vizijama, investicijama. Zaista to ide u jednom dobrom smjeru i popriličan broj novo uposlenih ljudi, što je možda najveća dobra. Upravo to. Kao što su nam popunjene zone, tehnološki park je odavno popunjen. Zbog toga se i išlo, zbog toga se uopće i moglo aplicirati za izgradnju inkubatora. Inkubator je dakle otvoren pred početak korone prošle godine. Sad, nakon godinu dana, inkubator svih 18 prostora koji su bili na raspolaganju poduzetnicima također je popunjen. Dakle, tu imamo i proizvodne kapacitete, imamo uslužne kapacitete. Grad Vinkovci kroz svoje mjere i putem VIE koja stoji na raspolaganju tim poduzetnicima, dakle, maksimalno sve čini da im pruži uvjete da razvijaju svoje ideje i vjerujem da ćemo tu u budućnosti imati i start-upove koji će izrasti u respektabilne tvrtke. Da, evo, ova generacija sada neka to iznese onako na svojim plećima, neka posluže kao jedan dobar, pozitivan primjer što već sada jesu. Drago mi da ste spomenuli razvojnu agenciju VIA. Cijela je to jedna zaokružena priča. Jedni bez drugih ne možete funkcionirati, a funkcionirate sudeći kako to sada izgleda odlično. Pa, upravo tako. Dakle, VIA... Dakle, iako mlada tvrtka koja je prije nekih 7-8 godina počela izlaziti iz tog nekog svog inkubacijskog dijela, ajmo ih tako nazvati, postala je respektabilna gradska tvrtka koja doprinosi razvoju i provedbi projekata koje grad ispred sebe stavlja, ali i pripremi i provedbi projekata kojeg pripremaju dakle druge ustanove, udruge, građani pa i tvrtke. Tako da VIA, osim što razvija grad, razvija i svoje vlastite kapacitete i vjerujem da je upravo to najveća vrijednost onoga što ćemo moći raditi u budućnosti. Ali koliko znam, imaju otvorena vrata, evo, upravo tako za sve upite neke
nejasnoće, zaista potrebite informacije koje mnogi građani zapravo, evo, kad hoće realizirati neki projekt, ne znaju od kud krenuti, pa onda možda najbolje put vije, jer spremni su za to. Ali općenito cijela gradska uprava vam je takva. Tako funkcioniramo, mi moramo biti servis građanima. Morate, naravno. Upravo u ovom tijeku, u ovim trenucima u tijeku je novi natječaj za poticanje poduzetnika gdje oni mogu dobiti 30.000 kuna. I sad gledajte, ne možete vi očekivati od jednog autoelektričara, od jedne frizerke, nikoga tu ne podcjenjujem, ali da se bavi sa cjelokupnom tom papirologijom, šta treba upisati u koju kućicu, ali tu su upravo i VIA i Upravni odjel za gospodarstvo da ih usmjere, da im pomognu, jer nama nije cilj sabotirati one koji žele ostvariti neke svoje projekte, nego cilj nam je pomoći u realizaciji tih projekata ukoliko naravno ti projekti potencijalno zadovoljavaju sve uvjete. Ne smijemo zaboraviti ovom proteklom razdoblju. Spomenuli ste i poticaje poduzetnicima. Je li to bilo izdašno? Je li to bilo dovoljno? Što ste sve činili da na neki način zadržite ove ljude u Vinkovcima? Pa evo kažem, dakle imali smo do 2019. godine, za početnike smo imali samo 2.500 kuna, to smo digli na 5.000 kuna, nije puno, ali u kombinaciji sa sredstvima Hrvatskog zavoda za zapošljavanje vjerujem da smo i mi dio tog kotačića, da ti naši početnici, poduzetnici stanu na noge. Ono što nas posebno veseli, već u drugoj godini kad smo imali taj natječaj koji je sada aktualan za postojeće poduzetnike, dakle, u drugoj godini tog natječaja prijavili su nam se oni koji su godinu ranije koristili sredstva za početnike. I to upravo opravdava ulaganja u te naše početnike, da to nisu bile promašene investicije, da to nije bilo, što bi se reklo, bezvezno bacanje para iz gradske blagajne, nego da su ti projekti prepoznati kao održivi, kao smisleni i mi smo tu da pratimo njihov razvoj, da ne smetamo, a da opet s druge strane učinimo sve da im olakšamo poslovanje. Koliko ste vi osobno zadovoljni sa svim što je do sada realizirano i koliko je sada iz ove pozicije i vama lakše gledati na, ne znam, budućnost svjetliju, bolju, optimističniju? Pa apsolutno da mogu biti zadovoljan s učinjenim, ali to ne smije biti nikako opuštajući faktor, jer pred nama je jako puno posla. Imamo i pitanje poljoprivrede. Kao što znate, nismo do sada uopće bili pretjerano usmjereni na taj segment. Odlučili smo se razvijati i naše OPG-ovce, male poljoprivredne proizvođače, tako da uz program poticanja poduzetnika napravili smo i program poticanja poljoprivrednika sa ukupno 14 podmjera. Dakle, svi su obuhvaćeni. Cilj nam je taj dio posebno razvijati. Iza izbora ići će, dakle, i napokon natječaj za državnu zemlju. To je onaj dio segmenta koji moramo sada dodatno sređivati uz zonu. Zona je top tema, vjerujem, ne samo odjela, nego cjelokupne gradske uprave. Brzo smo prošli kroz nekoliko pitanja i bližimo se kraju vašeg gostovanja. Moram svakako još barem jedno pitanje vezano uz Hrvatsku stranku prava. Evo, na koalicijskoj ste listi, kakva je tu priča? Pa evo, dakle, kao što sam rekao, prije dvije godine postali smo partneri s gradonačelnikom Ivanom Bosančićem. Suradnja je bila izuzetno, izuzetno zadovoljna. Ne na zadovoljstvo stranaka HDZ-a i HSP-a, nego vjerujem i na zadovoljstvo građana. Osim ovog dijela na kojem smo inzistirali po pitanju gospodarstva, da se mora konkretnije i snažnije ulagati mikropoduzetnike, pa vjerujem u narednim fazama suradnje i male i srednje poduzetnike. Nemojmo zaboraviti da su vinkovački pravaši gradonačelniku predložili napokon izgradnju spomenika hrvatskim braniteljima. To je 2019. ušlo u proračun za 2020. na prijedlog našeg potpredsjednika gradskog vijeća, gospodina Tomislava Miličevića. Tako da vjerujem da smo tu priču uspješno zaokružili upravo zahvaljujući suradnji sa aktualnim, a siguran sam i budućim gradonačelnikom Ivanom Bosančićem, koji je imao apsolutno razumijevanja, pa čak i apsolutnu usuglašenost s tim našim idejama.
Evo, vi ste zapravo stvarno jedan dobar primjer kako i kada neke stvari se čine možda na prvi pogled nepomirljive, ako se sjedne za stol, razgovara, ipak se može doći do zajedničkog rješenja, jer svima nam je bitna bolja Hrvatska. Apsolutno. Gledajte, u zadnjih 20 godina pravaši nisu bili u vlasti u gradu Vinkovcima samo te dvije godine, 2017. i 2018. godine. Znači, 18 godina su pravaši bili dio vlasti u gradu Vinkovcima. Prije te 2017. nitko od nas ne može se sjetiti što su to pravaši dobro učinili za dobrobit grada Vinkovaca. I to je ono što nas je sve smetalo. Znači, moramo raditi na konkretnim primjerima, na konkretnim stvarima. U razgovoru s gospodinom Bosančićem došli smo do toga da je to, dakle, gospodarstvo, poljoprivreda i hrvatski branitelji, taj dio segment u suradnji s njim uspješno provodimo, a vjerujem da će to potvrditi i rezultati ovih izbora. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala i vama.